više svobodi. Ja neću od smrti umrijeti, ja ću umrijeti od ljubavi. Ja neću od smrti umrijeti, ja ću umrijeti od ljubavi. Ja sam vojnik sreće, mene ne tak neće. Možeš mi ubiti ljeto, ali živjet će proljeće. Dan. Vidite kako je vruće danas i kako je vama teško izaći u ovim majicama, nije lako izdržati ovu temperaturu. Sad samo malo promislite kako je bilo 92. godine vašim očevima i rodbini i borcima armije Bosne i Hercegovine koji su morali pod ovakvim uslovima da brane grad Sarajevo i našu opštinu. Vjerujte, nije to nimalo bilo lako. Ovdje smo malo zaustavili kratko da napravimo jedan predah. Vidite još uvijek tragove te 92. godine i sa vaše lijeve i sa desne strane. To su bile kuće koje su bile usmrćene, koje je bilo jako, jako teško savladati i probiti liniju dalje. Linija tog dana 8. juna koja je bila niže možda dole još nekim 50 metara, pomjerena je za naprijed gore još jedno 100 metara, vi ćete to kasnije obići. Današnji marš sjećanja na pogibiju Vinka Šamarlića nastavit ćemo na mjestu gdje je on tog dana poginuo i zamolio bi da, evo, dijeli se cvijeće, da učenici koji dobiju cvijeće na mjestu pogibije polože to cvijeće, odaju počast i pokojnom Vinku Šamarliću i svim šehidima koji su dali svoje živote na Vrasnom vrhu. Sada vas molim da stvarno u dostojanstvu i jednoj primjerenoj tišini siđemo do tog mjesta, a njegovi saborci koji su bili taj dan rame u rame sa njim će vam se dole obratiti i ukratko vam samo ispričati taj događaj. Iako bi se moglo o tome pričati puno, mi vas nećemo zamarati. Hvala vam što ste se odazvali, nadam se da će ovo ostati u vašem sjećanju, da nećete zaboravljati ove dane, da ćete i narednih godina ovo posjećivati, a i vaša sjećanja pričati generacijama iza vas. Idemo tome. Djeca priđu, pa ćete...
ćeš mi ubiti na to. I tu je bio bunker. Ne možeš mi ništa. Oni hoće malo uspuno montirati. Ja sam kod sve mirali. Pucaj! Stopova 300! Ovdje grao za druge dvije. Da, evo ovdje. Ovo je srce. Ovo prošli. Ovo vidića nije bilo. Tu smo bili on i ja. Ripar Panašić nije ovdje. Samir. I... vidni ugao. Ono drvo ovdje. Ono nije bilo. Ovdje je bio bunker. Ovdje je bio pa bunker. Od ciporeksa, cigle, tako i vreća. Znači, a gore iznad je bio pravi bunker. I mi smo iza ovog ugla izlazili, nismo ugao imali, onda smo uspjeli pritrčati ovdje. S ove strane odavde imali na bunker ba direktno pogled i on je bio ljevak, to sam ja rekao. I on je izašao ovdje, da je bio ba dešnja. Je li teško danas ovdje? Da je, pa jest, on bi sa desne strane pucao, ne bilo vidno polje. On je izašao s ove strane. Ovako održao pušku dole, izašao, okrenuo se ovako i govori mu predaj se, predaj se, predaj se, neće i tad slijedi. Pogoda u... Evo ovdje tato. To je to mjesto gdje je... Evo to između ove... Možemo načelniče obećat iduće godine da ćemo imati ploču najskromniju da je na ovaj dan postavljena. Molim te, kuratno, prijatelj. Najmanji je problem ploče, ovdje je više stvari imovinsko-pravnih odnosa, znači mi ploču imamo, ali je problem jedino to da je stavimo. Znači to je bilo kamen spoticanja, prije smo rekli možemo je staviti na neki podvid, možemo je staviti, ne imamo šta obećati, to je, mi smo to prije 4 godine započeli, ali je problem imovinsko-pravnih odnosa, jer na druge ne smije, znate kako to se protumačilo. Ilegalac, nećemo postavljati ilegalac. Prije 4 godine smo mi to pokrenuli, napravili sve i onda nam je problem bio gdje postaviti, kako postaviti. Hoćemo se razgovore pa djeci da se obratiš, kako da im su agav. Ja volio ti da kažeš koji i da onda nastavimo dalje. Dok ima živi, nek se tačno zna jer vrijeme nosi svoje i svako priča, no ko zna, hoćemo li zagodnu. Pa ljudi nestaju. Dakle, evo ciranje uspomine, jako bitno. Dobro ste ti sjećam i detalja, sve se ovo promijelo, Ja imam film. Zorić, ne mogu se obraćati. Ja ga sad gledam. Mi stražarsko nešto ovdje bijelo. Pazite, mora neko, jer je djeci rečeno, sudo ti najbolji. I daj mi pričaš kako je to. Hajde prije nego što bilo što uradimo, da učenjem fatihe, minutom šutnje ili na neki drugi prikladan način odamo počast našim šehidima i poginulim borcima, a onda ćemo položiti ovo cvijeće i obratit će nam se komandir specijalne jedinice i ratni drug pokojnog Vinka Šamarlića. Fatiha! Draga djeco, mi smo danas ovdje najviše iz razloga da bi vama ostavili poruku. Poruka treba da glasi, tamo gdje su heroji sijali svoje kosti za državu Bosnu i Hercegovinu i tamo gdje su pali, vi treba da nastavite. Treba da dobro učite, treba da dobro vjerujete u sebe,
u državu Bosnu i Hercegovinu. Za našu slobodu je palo vaših vršnjaka u gradu Sarajevu samo oko 12.000. Vas ovdje po mojoj procjeni ima možda jedno 250. Znači imajte na umu da je u Bosni i Hercegovini 4 godine bio krvav rat. Ovdje gdje se vi sada nalazite su bile prve linije, su bili poginuli ljudi tom gdje stojite, a mi danas šetamo u maršu mira pokojnog Vinka Šamarlića, heroja koji je pao ovdje u krugu od nekih 5 metara, gdje želim samo još jednom da naglasim njegovu herojsku pogibu. Vi ne shvatate šta znači biti heroj. Vi morate biti heroj u dobrom učenju, dobrom vladanju, a vaši učitelji, roditelji u dobrom odgoju. Znači, drago mi je što ste došli danas u ovom velikom broju. Na ovom mjestu je prije 23 godine poginuo jedan heroj. Kada je poginuo, svi smo plakali. Jedan naš kolega ovdje iz odreda Hrastog Brda kaže, pa vi ste plakali. Gdje smo plakali? Možeš mi ubiti ljeto. Po vremenu, savjeta onog dana, je 23 godina, sa nekih 50 kilograma opreme na sebi, svaka kuća utočenog jezga. Ne znate jel vas tuče sa strane, s prijeda ili od pozada. Između ove dvije kuće iza nas, tačno na sredini poginuo je Zmaj od Bosni. Što vrijeme više prolazi, meni takvi ljudi sve više fali. On je otišao na bolje, bar se nadam. A ostali su, Božjom voljom, oni koji sad baštine ono što su heroji poput njega uradili za ovu zemlju. Nemojte to zaboraviti, pa makar u onoj lekciji koju budete učili za neku ocjenu. Da nije bilo njih, ne bi bilo ni nas. Vaši umovi, vaše godine to ne mogu u potpunosti shvatiti, ali pokušajte u nekim svojim rijetkim trenucima sjetiti se i svako na svoj način odati poštu takvim velikanima. Bosna je uvijek ostavljala iza sebe velikane. Vinko Šamarlić je jedan od najvećih sinova koje smo mi imali. Danas ovdje njegova porodica, njegov sin, supruga, majka, suborci koji je ostalo ih je malo, i danas sa suzom u očima. I svi koji su ovdje bili, da znate da su ranjeni. Nije lako bilo Samira Čajića sa 120 kila ranjenog nosa, Njaza Mehanovića sa 167 delera u sebi je trebalo iznijeti na rukama, zadržati liniju, naravno uz hrabrost svih ostalih odreda, rasno i tako dalje, da nekog ne preskoči, bilo bi neumjesno, ali evo, oprostit ćete čak i na emocijama, pa vas molim da razumijete ove malo starije ljude koji u nekim trenucima svojih emocija oživljavaju ono što vrijedi u ovoj zemlji. Bosna je naša zemlja, volimo je, nećemo je dati, pa po cijenu i ovakvih žrtava. Hvala vam lijepo i želim vam dobro zdravlje. Hvala. Hvala.